Prije nešto više od 45 godina prvi put sam došao na ovaj stadion. Sad sam u stručnom štabu Sarajeva i sa ovog mjesta gledam svoj voljeni klub, navijam, bodrim, pomažem, savjetujem. Ma gdje bio i šta radio, bio igrač, trener, uvijek sam bio i ostao navijač Sarajeva. A moja članska kartica to dokazuje. Jedna ljubav, jedan klub.